Jadransko more je čisto. Većina stvari iz njega je jestiva. Stoljećima je hranilo mnogobrojne stanovnike obalnog i priobalnog područja, no bilo je i perioda kad škrto more i nestabilno vrijeme nije pružalo priliku ribarima da se otisnu na pučinu i ulove ribu. Stoga je kreativnost ljudi tog doba bila na iznimno visokoj razini. Donosimo vam priču kako napraviti juhu od morskog kamena. Kamen mora biti šupljikav. U rupama kamena mogu biti alge, male ribice te životinje koje u njemu traže utočište. Morske su alge jedno od najstarijih i nutritivno najbogatijih biljaka na zemlji. Za jedan kamen malo veći od ljudske šake može se dobiti 4 do 5 porcija juhe. Juha od kamena se priprema na isti način kao i riblja juha. Ogulimo 2 mrkve, malo luka, češnjak, peršin, limun, lovor i papar u zrnu te stavimo kuhati. Napominjemo da kamen koji izvadimo iz mora ne ispiremo. Dodamo kamen i kuhamo oko sat vremena. Zatim procijedimo, vratimo da provrije i poslužimo. Dobar tek.